Ospice su poznata osipna virusna bolest koju su prije praktički svi preboljeli u mladosti. Ta bolest je uvijek simptomatska, nikad se ne može preboliti pa da ne znamo jesmo li ju preboljeli. Ali s obzirom da spada u potencijalno ozbiljne bolesti jer može napraviti određene komplikacije, bilo da su to bakterijske, recimo upale sinusa, upale pluća, ali naravno i od samog virusa, upalu mozga, koja je otprilike 1 na 1000, onda se dogovorilo već od 60. godina prošlog stoljeća da je bolje da se ova bolest cijepi, upravo zbog tih mogućih komplikacija. Tako da sva djeca su u pravilu trebala biti cijepljena, spada u režim obaveznog cijepljenja, a oni koji su rođeni recimo 60. i stariji se pretpostavlja da su preboljeli. Tako da u pravilu, rekla sam vam, to je praktički bila tako česta bolest. Mislim, ona je problem zapravo jer je jako zarazna. I s druge strane, ona ima taj jedan reprodukcijski broj između 12 i 18. To je otprilike top zaraznosti, što znači da jedna osoba koja je bolesna može zaraziti 12 ili 18 neimunih ljudi. I s obzirom da se lako širi, a potencijalno je ozbiljna virusna bolest, onda je uvijek problem ako dođe i javi se u nekim sredinama koje su, da kažemo, vulnerabilne, koje nisu procijepile svoju populaciju. A za dobit kolektivnu imunitet treba najmanje 95% procijepljenosti. Mislim, kad ćemo mi to ostvariti, mi smo to imali nekad davno, ali to se potpuno izgubilo. Dakle, imamo sad vrlo nisku procijepljenost i naravno, ako neko ko je bolestan dođe u takvu sredinu koja je necijepljena, da uvijek smo u opasnosti da se ne bi došlo do epidemije. Već sam prije rekla da ospice kad se prebole, one se jasno prebole i svak zna je li prebolio. Onaj koji se cijepio zna je li se cijepio. Dakle, nekakvo provjeravanje u pravilu nema smisla. Jeli? Onda uvijek za nekakvu grešku uvijek su dvije strane odgovorne. Ne može sad to biti sad Bosna, nama velika granica, otamo dolaze, migranti dolaze. Mi smo imali mogućnost našu, kao i ostala Europa, da procijepimo našu djecu, znači da napravimo ovu bolest takvom da ako se i dobije, da to bude možda i blaži oblik nekakav, jer ćemo imati zaštitna protutijela. Tako da ja ne bi baš to apostrofirala posebno. Uvijek susjed kakav je, možeš ima i dobar i loš u tom zdravstvenom smislu i tako, ali tu je važno da mi imamo sve mogućnosti da se osiguramo, da cijepimo svoju djecu, i tu je problem što je to cijepljenje sve slabije i slabije odgovor na cijepljenje, pogotovo za ova živa cjepiva, jer znamo da je to trojno cjepivo Moparu, koje je živo cjepivo, i ne samo da nije povećano sad cijepljenje, nego je od korone još dalje smanjeno. Istina je da je dijelom možda tu i krive neki malo i nesporazumi tijekom korone, gdje je bilo dosta upita vezano uz cijepljenje protiv korone i tako, ne u smislu sigurnosti, nego je bilo pitanje koga sve treba cijepiti. Tako i možda te rasprave u krugovima zdravstvenim možda su malo onako tu nekakvu sigurnost kod roditelja i pacijenata malo destabilizirali. Eto, ja vjerujem da ćemo nekako vratiti ponovo tu nekakvo povjerenje, jer mi znamo, u nas je obavezno, a ne cijepe se recimo, a sjeverna Europa je slobodno, nije obavezno cijepljenje, a djecu svoju cijepe. Tako da i mi vidimo da ništa na silu ne može ići, nego jedina je mogućnost nekakvog dogovora, uvjeravanja. To je na duge staze, vi možete kratko nešto napraviti, nekakvi rez i reći sad je obavezno, moramo, ko što se dogodilo kad je bila korona, jeli? Mislim, premda i tad ona nije bila obavezno, ali je nekako bilo sve zatvoreno, karantena i tako. Tako da, ne daj Bože da dođe do toga, naravno da onda imamo neke obaveze koje država kaže. Ali ovdje ide uvjeravanje. I sad kako vratiti povjerenje? Mislim, trebalo bi vjerovati struci. A to vam dosta vezano je sve to uz vjerovanje institucijama i tako, sve to je jako kompleksno.
da, možete se razočarati, ali ja stvarno ne znam odgovor, ja stvarno ne znam. Uvijek ono ide Mediteran i tako uvijek ima svoje neke tako osobitosti i tako, ali znači na to pitanje vam ne mogu odgovoriti. Ali ima ovo drugo, da nije to problem, recimo tih hospica, one šetaju Europom već od prošle godine, negdje od 4. mjeseca, i do danas, od 4. do danas je preko 6000 zaraženih, od toga je nekoliko djece nažalost umrlo u Rumunjskoj, ali onda imate recimo da su se pojavile u većem broju, ne samo znači u ovim zemljama koje možda su slabije u ovom smislu da imuniziraju djecu i tako, nego se javilo u Austriji, u Italiji, u Francuskoj, u Belgiji. Znači tu imamo nešto, neke bolesti imaju taj neki, oni nalaze niše gdje neko nije procijepio cijepljen i tamo se onda pojave. Sa ospicama bi bilo dobro jer je ona isključivo bolest čovjeka. Dakle, ako se postigao taj kolektivni imunitet, a samo je bolest čovjeka, u pravilu teoretski postoji mogućnost da se ova bolest iskorijeni. I to je čak misla Amerika da će napraviti, ali evo, ipak i u njih šeta taj virus. Znači sad mi teško možemo reći da ćemo postići kolektivni imunitet, sad je važno se cijepiti da zaštitiš sebe i svoju djecu. Jeli? Ako se dijete ne može cijepiti jer ima neke djece, jer je to živo cjepivo, onda naravno taj obruč treba napraviti da su cijepljeni svi oko tog djeteta da bi ga se maksimalno zaštitilo. Postoje naravno imunoglobulini. Mi znamo, to su sve krvni produkti i tako dalje, nose i oni svoju neke nuspojave, ali postoji recimo u kontaktu sa oboljelima da dijete nije cijepljeno, a imunokompromitirano je, da se obavezno dava ovima drugima procjeni liječnik koji gleda i tako. Mislim, mogućnosti ima. Mislim, ipak smo mi 21. stoljeće Europa, sve imamo. Dakle, tu možda malo ono dobre volje, ono sobje bande i tako, ide ljeto i tako, pa ja vjerujem da ono nekako će to u povoljnom smislu ići, tako. Kod ospica, u pravilu, ako je nuspojava neka veća, to bi bilo da se razvije mala bolest, jeli? Ali mi cijepimo sa tri, znači cijepimo morbili, rubeola, parotitis. Pa neka od te tri, jer su to atenuirani virusi, može se dobiti manja bolest. Imaju možda nešto češće trombocitopenija, da se smanje broj trombocita, koji u pravilu bude tranzitoran. Naravno, uvijek ima da nekome nešto ode naopako, jeli? Ali što se tiče ovo povezivanja sa autizmom, pa ovim određenim imunološkim bolestima ili alergijama, tu nije dokazano u svim studijama koje su rađene na tisuća. Mislim, to je praktički u Europi, mislim, rekla sam vam kako je to uobičajeno cijepivo, jer to već se ima na milijone rezultata da se zna kakva je reakcija bila na cijepivo. Tako da to nije vezano kronološki, roditelj gleda kad se nešto kod njegovog djeteta dogodilo i onda on vidi, jer godinu dana se cijepi prvo cijepivo protiv ospica i onda to ide taj neki razvoj vezano pogotovo uz govor i tako, i onda tu se povezuje zbog kronologije, ali ne kauzalnosti, da je jedno odgovorno za drugo. Dakle, u studijama se to nije dokazalo i cjepivo i dalje stoji da je sigurno, učinkovito ima određene nuspojave, ali one su posve nebitne zapravo za ovu bolest koju bi trebalo nekako staviti pod kontrolu, iskorijenja, ne da se ovako svako nekoliko godina dogodi panika i tako nekakvo mjere, neke ono protuepidemijske, jeli, jer nismo napravili na vrijeme cijepljenje. Rekla sam već da je to virusna bolest. Za neke viruse imamo lijekove, za neke nemamo. Za ospice nemamo lijek. Znači mi simptomatski liječimo. Ako febra nakon pojave osipa i nakon 3. dana traje, to znači da se je razvila neka od komplikacija. Kako su česte bakterijske komplikacije, mi liječimo te bakterijske infekcije. A nažalost, za upalu mozga koja se može javiti 1 na 1000, nema lijeka.
Ona je visoka smrtnost i do 25% otprilike kako iz kojih studija, i to je jedan najozbiljniji problem. Naravno, i nakon preboljenja ospica se mogu postinfektivne infekcije dobiti, odnosno upalna stanja, i pogotovo su to problematična stanja CNS. Ali sad, da i ne plašimo i to ne idemo u te detalje, rekla sam vam, to je potencijalno ozbiljna bolest. Evo, ne bi se inače ni išlo na cijepljenje, ne bi se ni išlo da ima lijek. Pa naravno da se onda ne bi svi cijepili. Nego nema lijeka, potencijalno je ozbiljna, i malo ko da nema u svojoj obitelji kroz djetinjstvo od starih, da neko nije od neke zarazne bolesti kao dijete teško obolio pa i umro. Evo, ja u mojoj obitelji, ja se sjećam, moja mama ko mi je rekla da je njen brat umro od šarlaha, kao od nekoliko godina, dakle šarlah je bakterijska bolest, ali od mog oca dvije tete su nakon ospica preminule. Dakle, to je nešto što smo mi zaboravili da postoji. Zašto da ne? Pa mislim, to je ipak opća bolnica, imamo osoblje, pedijatri, infektolozi, mislim, nema nekakvog razloga, dijagnostika, osim ako neko ne zna prepoznat, onda imamo dodatnu, lako možemo prepoznat komplikaciju, tako da ne vidim da bi nekakvog tu posebno, da bi to izmaklo nekoj kontroli, jeli? Ali naravno da je apel roditeljima da vide kakav je status njihove djece i da provedu ono što je propisano, ne samo zakonom, nego što je njihov liječnik od kojeg dođu, pedijatar, kaže, eto, malo više povjerenja, vjerojatno bi sve to bolje išlo.